Ja sam odjeljenju da ja hoću biti. Odi tata, reci njemu, odi ovaj. Gdje on? Dole! Ajde za bracu! Ovi fajercag jutra. Fajercag i kurac. Još ćete htjeti uz nogu stati. Fajercag, hoćemo. Rane to, rane sve! Bogor! Na mjestu, odmah! Ajde, slušaj, nema zapovjed. Nema zapovjed, zapovjednika zapovjed. Glasnije! Glasnije! 15. na 6. lipnja 1992. godine. Dežurnik. Satnija bit će zapovjednik trećeg voda Dubravko Kadol. Straže, osiguravanje zadnjeg dijela sela, Donje Kričke, davat će drugi vod, bit će smješten u dvije zadnje kuće. Treći vod osigurava put do Krička brda, a smjestit će se u kuću do stožera. Stožer će osiguravati prva desetina prvog voda, smjestit će se u stožer. Drugi i treći desetina prvog voda osiguravati kuću kod bagera i daje patrolu Gornje Kričke, Krička brda. Donje Kričke. Treći vod će smješten u prve dvije kuće u selu, a osiguravanje osigurava ulaz u selo, rampu. Svoje objekte, uređenje prostorija, obuka, uređenje prostorija u selu, sport, nogomet po vodovima. Zapovjednik satnije, Valjavec Dragutin. Nemamo tenis. Ona beogradsko šalje. Kraman i Željko. Kolenički Zvonko. To je. Ljuka Kiva. Radman Josip. Mihalić Vjekov. Dečki, neko je svi može još zloviti. Kam ti ideš, kam mi je znaš? Ne, ja se vraćam nazad. Ti ideš na Bolovec, rekao? Pa i. Polako. Pazi, tu još moramo trojicu. I to te boli kura za me. Ili? Padam bez ne padne. Ne može to biti. Plati pivo, prva stranica Krič. Rezane cijevi nosim u ovaj. Vidio sam da rezane cijevi nosim u šteku. Između ova dva mi igrao. Oj! Ej! Daj ključ tamo!
Ajde, ovdje. Na nas tu idemo da... Gdje sve pomoći evo? Šta? Ajmo, preko vode do slobode. Boriti se. Sad moram ovaj djela kod njega. Gdje smrcina jebeni divan? Dobar. Ovog raspiće. Ajde, čuvajte se. Gleda ovoga. Ajmo! Dobar. Daj, nemoj stalno slikat, jebate slikanja u kurac. Kak ste vi prije došli? Kud ste vi? Po prečki letili? Vladek, jesi ti odmorni? O, da. Aha, imaš nešto ti puške, ako se ne čiste, ako se ne puca i njih ne pometi. Znači, treba stalno raditi nekog. Onda bi dečki rekli idemo na... Ovaj kamion ide samo za kup. Koji kurac stalno snimaš? Vladek, koliko vas ima sad ovdje? Sad ima mjesto još? Ima naša straža doći kompletna. Jel ima još mjesta u ovom kamionu tu? Jednom? Pa mi ćemo stati, mislim. Šta ćemo mi još, evo naši dolaze. Ono dolaze. Naša straža je ljudi i kamen mora. Da prepozna ko je? Dobro je, dobro. Ovo, Gaške mire!
Bakro, dobar si mi, Bakro. Kiler ti treba? Kao blata. Bakre vire. Dok te jeva njima šalji u Čarlić, ljubit će i grli dok ne razgovore. Ko je rekao da nema četnika? Ajde, radi da te ne ostavimo tu. Evo, stignemo. Nećemo te čekat ni minuta, da ti je jasno. Ni minuta te ne čekamo. Gotovo. Rat je završen. Biće. Mi smo zadnji, više nema. Nemoj ovoga snimati, jebote Bog to. Nemoj mene samoga. Nemoj samo oružje da mi snimaš. Evo ti zadnji. A baš i mogao malo sam, ja? Nemoj štrajati. Smijem Musa. A? Smijem. Ne. 50 komada imam. Pa dosta je to meni, Boga, evo. Pa da, tako je trebalo. Gleda onaj tam, ja tu onu kuću kuću. Nemoj Bog tebo, loši ti Barić. Ćemo ona iza kuće s tenkom profuri da ide. Meto na 3, koju? Nemoj niš metati vrak ti, evo glavu tu polu, kad smo trebali pucat onda nisi htio. Pa sad ti ovo ću malo gledam. Se baš u akciji. Koju? Ovu akciju trebamo. Da, baš to. Da spustim više, no? Ma stavi gdje hoćeš. Koliko? Koliko? No. Ma. 300 metara. To je premalo. A? Na 300 tu stavi. Evo. Na 300 stavi. Do. Ako budemo tu pravi ovdje, onda tu. Tam gore nećemo praviti. Nemo tam. To daleko. Dole pa. Meto na više malo. Ajde pozdravi nekog kod kuće. Mama, tata. Sad će ispast da si najveći radnik ovdje. Jebote. Sviđa kako nađu kupat kad dođe kamera. Uvijek kad neko dođe, evo.